U ovom videu predstavit ću ti 5 gimnastičara koji su promijenili gimnastiku zauvijek. Dakle, svojim radom, svojim treningom, svojim djelovanjem su zauvijek promijenili gimnastiku iz temelja. Naravno, prije nego krenemo na to, pretplati se na gimnastičku gimnaziju i ostavi like na ovom videu. Dakle, u svakom sportu, posebno u gimnastici, imali smo puno gimnastičara koji su jednostavno odradili i posvetili cijeli život gimnastici i posvetili se maksimalno i to je dalo velike rezultate i njihovo djelovanje, njihov rad je promijenio gimnastiku uvelike. A evo sad ću ti predstaviti 5 gimnastičara za koje ja mislim da su to najviše napravili. Naravno, svaki gimnastičar na svoj način doprinosi gimnastici, ali sad ću predstaviti 5 gimnastičara koji su to nekako najizraženije napravili. Naravno, krećemo od 5. i idemo do prvog, dakle prvi koji je vjerojatno najviše promijenio gimnastiku, a onda na kraju otkrit ću ti još bonus gimnastičara koji je po meni, jednostavno mogu reći, moj najdraži gimnastičar i koji je po meni najviše utjecao na gimnastiku i najviše na mene utjecao. Dakle, krećemo sa 5. mjestom, to je Aleksej Nemov, da kažem prva generacija ruskih gimnastičara nakon raspada Sovjetskog saveza i odmah je odveo Rusiju do prvog naslova olimpijskog prvaka 1996. što je jednostavno bio početak svih tih velikih ruskih gimnastičara i velikih ruskih uspjeha. A naravno znamo da je Rusija i do danas velesila u gimnastici. A ono što se još veže uz Alekseja Nemova je da je tamo osvojio 2 zlata i srebro, a također je onda 2000. u Sidniju osvojio pojedinačni višeboj. I tu je nastavio dakle taj sjajan niz što se nastavilo još 4 godine kasnije u Ateni na olimpijskim igrama, a tamo zapravo počinje to najveće njegovo djelovanje i promjena gimnastike, gdje je na ručama kad je odradio svoju vježbu, publika je toliko prosvjedovala da je on dobio premalu ocjenu, odnosno zato što je on dobio premalu ocjenu, publika je toliko prosvjedovala da suci to jednostavno promijene i to je kasnije utjecalo na promjenu pravilnika, odnosno na promjenu sustava ocjenjivanja u gimnastici. Dakle, ti prosvjedi kojih nije bilo samo zbog Nemova, nego i zbog mnogih drugih gimnastičara, ali evo, on se nekako to najviše istakao i ti prosvjedi su doveli do promjene sustava ocjenjivanja u gimnastici i zbog toga smo 2006. imali taj novi bodovni pravilnik, odnosno od 2006. je uveden taj novi sustav ocjenjivanja i bodovni pravilnik po kojem onda se do danas ocjenjuju vježbe u gimnastici. Naravno, Nemov je i nanizao dosta medalja na svjetskim prvenstvima gdje ima 5 zlata, 4 srebra, na europskim ima 3 zlata i 1 srebro i 2017. je ušao u kuću slavnih. Tako da to je njegovo nekako najveće djelovanje, ali i taj što ga najviše možemo pamtiti po tome što je pokrenuo i doveo do te promjene, da kažem, pravilnika svojim sjajnim vježbanjem. Na 4. mjestu je još jedan Rus, Nikita Nagorni, gimnastičar koji je tek sada, ja bih rekao, u najboljim godinama za gimnastiku, a već je ostvario i već je promijenio gimnastiku uvelike i zaista je napravio neke stvari koje možda neki nisu očekivali da će se ikad dogoditi, a evo on je u svojih 25 godina života napravio već velike promjene, a ko zna što ga još tek čeka. Dakle, 2015. je postao senior sa 18 godina i odmah je na te godine na svjetskom prvenstvu bio u finalu na preskoku. 2016. osvaja prvo mjesto ekipno sa Rusijom i također ulazi u 3 finala na europskom prvenstvu, a naravno 2016. nastupio na olimpijskim igrama u Riju gdje je ekipno bio s Rusijom drugi i ušao još u finale na preskoku gdje je bio 5. I to je bio samo početak za tog tada 19-godišnjaka, a ono što se počelo pokazivati 2018. su već veći rezultati gdje je osvojio dakle drugo mjesto na svjetskom prvenstvu ekipno sa Rusijom i bio je 3. u višeboju pojedinačno na tom svjetskom prvenstvu 2018. i također pomogao je Rusiji da 2018. dođe do naslova ekipnog europskog prvaka. A onda ja bih rekao čak početak vrhunca je bilo 2019. U 2019. gdje se jednostavno Nikita preporodio, odnosno ja bih rekao čak bolje sazrio u potpunosti i zaista je tu radio već vrlo kvalitetnu gimnastiku što pokazuje i do danas, a dakle 2019. prvo počinjemo sa svjetskim prvenstvom, odnosno to je i ono najvažnije gdje je odveo Rusiju do naslova svjetskog prvaka ekipno nakon dugog niza godina
i on također sam pojedinačno postaje prvak svijeta, dakle na tom svjetskom prvenstvu u Stuttgartu 2019. Onda je naravno slijedila pauza 2020. a 2021. se vratio još jači, još bolji nego ikad na Europskom prvenstvu u Baselu 2021. Dakle, jedna uvertira za olimpijske igre. Tamo je nastupio i napravio je jedan element koji nosi sada ime po njemu, Nagorni. To je trostruki sklonjeni salto nazad, element koji je trenutno, 2022. najteži element u bodovnom pravilniku, težina I na parteru, dakle, trostruki sklonjeni salto nazad. To je bio, dakle, događaj koji je zaista digao na noge cijeli gimnastički svijet i to je jedan ogroman uspjeh, jer to je sada trenutno najteži element na parteru, ima najveću težinu i to je Nikita skočio i to je ono po čemu ja mislim da on najviše promijenio gimnastiku. Naravno, ono što je još možda više utjecao na rusku gimnastiku dogodilo se tog ljeta 2021. gdje je on odveo Rusiju do naslova olimpijskog ekipnog prvaka. Nakon, dakle, 25 godina otprilike, nakon onog naslova Aleksija Nemova, opet je Rusija zasjela na olimpijski tron ekipno i Nikita je bio dio te ekipe, a još je tamo i osvojio na treće mjesto, broncu, u onom finalu koje pamtimo po puno padova. Evo, on je bio jedan od tih koji je ostao miran i koji je odradio cijelu vježbu i tamo je osvojio broncu na tim olimpijskim igrama. Ali nije samo i osvojio tu broncu na preći, već i u višeboju pojedinačno i on bio treći, tako da je jednostavno zaokružio tu lijepu tokijsku priču, dakle i sa ekipnim naslovom i 2 bronce na pojedinačni višeboj i naravno na preći. Dakle, on ima 25 godina, trenutno 2022. I zaista je napravio ogromne stvari za gimnastiku, ali mislim da ga još puno dobrih stvari čeka, tako da vidit ćemo što će nam sve Nikita donijeti u budućnosti. Na trećem mjestu nalazi se Nikolaj Adrianov, gimnastičar koji ima 7 zlata s olimpijskih igara, 72. je osvojio 1 zlato, 76. 4 i 80. 2. Naravno, osim toga ima još i dosta brončanih i srebrnih medalja, ali ono što je još jako važno reći da 4 puta bio svjetski prvak, 9 puta europski i puno puta još osvajao medalje na svjetskim i europskim prvenstvima, jedan je od najtrofejnijih gimnastičara uopće. Naravno, to istina je da je to bila ona gimnastika 70-ih, 80-ih, ali i u to vrijeme naravno trebalo se boriti, trebalo je moći osvojiti medalju, a on je osvojio 7 naslova olimpijskog prvaka, 9 naslova svjetskog prvaka. I zato on nosi titulu najtrofejnijeg gimnastičara, možemo reći ikad. Dakle, to je ono po čemu pamtimo njega, ali tu vidit ćemo sad na prvom mjestu nalazi se gimnastičar koji ga je, ja bih rekao, i pretekao, ali evo, to je ono po čemu je Nikolaj Adrianov najviše zapamćen. 2001. je ušao u gimnastičku kuću slavnih, ali ono što je još jako važno za Adrianova napomenuti je da je on krenuo trenirati gimnastiku sa 12 godina. I to je ono što je možda jedna poruka ili možda nekakav pokazatelj za svakoga u gimnastičkom svijetu, ali i u svijetu sporta, da nikad nije kasno. Jer znamo u gimnastici, gimnastičari, odnosno mladi gimnastičari do 12. godine su već zreli gimnastičari, rade ozbiljne elemente, a Adrianov je tek tad krenuo trenirati gimnastiku i postao najtrofejniji i gimnastičar ikad. Dakle, nikad nije kasno, sve se može, tako da to je jedna možda najveća poruka koju šalje Nikolaj Adrianov. Na drugom mjestu nalazi se gimnastičar koji je skinuo, da kažem, Nikolaja Adrianova sa onog mjesta najtrofejnijeg gimnastičara, ali na olimpijskim igrama. Dakle, Vitalij Šerbo drži rekord za osvojenih najviše medalja na jednim olimpijskim igrama, odnosno najviše osvojenih zlatnih medalja. On je 1992. osvojio 6 zlatnih medalja na tim olimpijskim igrama. Dakle, osvojio je ekipno, pojedinačni višeboj i osvojio je konja, karike, preskok i ruče. Dakle, olimpijski naslov na tim spravama i u tim disciplinama, 6 zlatnih medalja na jednim olimpijskim igrama, to je rekord, ali ono po čemu je on još zapamćen je da je osvojio naslov svjetskog prvaka u svih 8 kategorija, u svih 8 disciplina. Dakle, ekipno, pojedinačni višeboj i na svih 6 sprava je jednom u toku svog gimnastičkog vježbanja osvojio naslov svjetskog prvaka. Naravno, on još ima i 9 zlata sa europskih prvenstava, 4 bronce na europskim prvenstvima i 4 bronce na olimpijskim igrama. Naravno, 12 zlata na svjetskim prvenstvima.
u koji spadaju i ovih 8 koje je osvojio u svim kategorijama, disciplinama, i on je 2009. ušao u kuću slavnih i najviše ga pamtimo po tome što je 92. dakle osvojio tih 6 zlatnih medalja i po čemu je jednostavno postavio rekord koji do danas niko nije oborio, a vidit ćemo što nas čeka naravno u budućnosti. I na prvom mjestu nalazi se gimnastičar naravno koji je najviše promijenio gimnastiku i gimnastičar koji je postavio neke lude rekorde u gimnastici, a to je Kohei Uchimura. Uchimura kojeg smatramo možda i najvećim gimnastičarem svih vremena. Dakle, on je, po čemu ga najviše pamtimo, bio 6 puta zaredom svjetski višebojski prvak. Dakle, od 2009. do 2015. je on bio svjetski pojedinačni višebojski prvak. Dakle, bez da ga iko ikada dotaknuo, skinuo s tog mjesta. I ono u tom periodu što još napravio je bio je 2 put višebojski olimpijski prvak. Dakle, 2012. i 2016. je osvojio naslov višebojskog prvaka pojedinačno. Posebno se sjećamo od te 2016. kad je u napetom finalu sa Olegom Vernajevom presudila manje od 1/10 i Uchimura je tu postao olimpijski prvak i tu je jednostavno možda i postavio točku na i potvrdio da je on taj najveći gimnastičar svih vremena po tim svim rezultatima. Naravno i puno toga je napravio sa japanskom reprezentacijom, tako da po tim svim velikim ostvarenjima i pobjedama ga pamtimo i on će zaista zauvijek ostati po tome upisan zlatnim slovima u knjige gimnastike. Naravno imamo poseban video o Kohei Uchimuri, tako da detaljnije možeš pogledati ovdje gore. A sad je vrijeme da otkrijem gimnastičar koji je po meni najviše utjecao na gimnastiku i da kažem na mene, a to je Bogdan Makuc. Dakle, gimnastičar koji je vježbao u doba 70. i 80. i zaista je napravio velike stvari za gimnastiku. On je u to vrijeme 80. postao olimpijski prvak sa Sovjetskim savezom, 81. je dobio savršenu desetku na preći na svjetskom prvenstvu i to je ono po čemu ga se zaista pamti, po čemu ga mnogi pamte, ta savršena desetka na preći. A ono što je on još napravio je i da je dodao novi element, odnosno da kažem izmislio je svoj element koji danas nosi ime Makuc na ručama i po tome je također jako upamćen. On je danas naravno i dalje aktivan u svijetu gimnastike, sudac je, međunarodni sudac i redovit je na svjetskim kupovima, svjetskim prvenstvima i ostalim natjecanjima i zaista čovjek i gimnastičar i trener koji je na mene utjecao najviše tako što smo trenirali zajedno to jedno ljeto koje smo trenirali zajedno. On je zaista na mene prenio tu nekakvu žar za gimnastikom i zaista sam puno uz njega naučio i uživao sam u svakom tom treningu, tako da to je nešto po čemu ja imam taj najveći utjecaj od njega i zašto ga smatram jednim od najboljih i najvećih gimnastičara svih vremena. Naravno, to je moj čisti subjektivni doživljaj i stav, ali to je jednostavno ono što sam ja doživio i to je jedno veliko iskustvo. Naravno, on radi stvarno ogromne stvari za gimnastiku, kao što je radio dok je vježbao, tako i sada kada je u ulozi trenera i suca i zaista, kažem, od njega sam jako puno toga naučio i dobio sam tu veliku i ljubav prema gimnastici i još mi se zapravo povećala ta ljubav i žar prema gimnastici. Tako da evo, to je 5 gimnastičara, odnosno 6 koji su promijenili gimnastiku zauvijek iz temelja, iz korijena. Ja se nadam da je bio koristan ovaj video i da si nešto novo naučio. Naravno, napiši mi komentar ko je tebi najdraži gimnastičar i ko je na tebe, da kažem, najviše utjecao. Hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.